Jučer i danas na vojnom poligonu Bemowo Piskie pripadnici 5. Hrvatskog kontingenta zajedno sa pripadnicima američke sastavnice i sastava borbene grupe proveli su taktičku vježbu s bojnim gađanjem pod nazivom Stor. Ja sam zapovjednik paljbene desetine i zapovjedio sam paljbeno područje u sastavu voda. Ova vježba služila je kao dobra priprema za ono što nas očekuje u 3. mjesecu, a to je velika vojna vježba Puma, na kojoj ćemo u gotovo istim okolnostima pokazati naše sposobnosti prilikom pružanja vatrene potpore manevarskim snagama. Well, this exercise for us started off as just a simple request to provide a radar to provide redundant observation. What it turned into was our observers were able to cross-train with the Croatians, better their manual observation skills and also share some of our digital means of observation. Ja sam satnik Mario Vucikoja, zamjenik zapovjednika bitnice i moja uloga je na glavnom zapovjednom mjestu koordinacija vatre različitih paljivih položaja na cilju. A phrase that we use is fight tonight. If we had to fight as a battle group tonight, I would feel confident in our capabilities.